Dakle, što se tiče stranke Fokus, evo ja ću samo kratko, to je predsjednik pa ću vam nastaviti. Ja mogu reći da smo mi, dakle, sudionici organizacije ukupnosti prosvjeda, da će Fokus sudjelovati, dakle, u prosvjedima, očekujemo, dakle, značajan odziv ljudi i očekujemo jednu poruku da je bilja dosta i da je došlo vrijeme za promjenu. Ali je za moju Evo, Damir je sve dobro rekao, dakle, sigurno da je da od subotnjeg prosvjeda očekujemo jednu snažnu poruku kako oporbe, tako i građana, premijeru Plenkoviću i HDZ-u, dosta je, odmah na izbore. Dakle, to je ono na koji jedini način možemo popraviti ovu situaciju, jer vidimo da smo na izbore izašli prije dva tjedna, to je da je Sabor bio raspušten prije dva tjedna, danas ne bi bili u ovoj situaciji sa glavnim državnim odvjetnikom. Dakle, stvarno svaki dan i tjedan je bitan.